Dok kompanije zbog gospodarske krize gube poslove i tržišta, usluge lobista u takvim okolnostima sve su traženije kako bi se spriječili nemili događaji u tvrtkama, ali i u drugim organizacijama. Istaknuto je na drugom međunarodnom simpoziju o lobiranju održanom u Zagrebu u organizaciji Hrvatskog društva lobista. Više je posla i veći interes za lobiranje nego što je bilo recimo unazad godinu dana. Što se tiče vanjskih tržišta, tu vam uvijek postoje dvije vrste kanala, jedni su formalni, drugi su neformalni. Često puta su ovi neformalni kanali znatno bitniji i važniji i upravo u tom dijelu lobisti, ako imaju nekoga poznatog, mogu itekako pomoći. Hrvatsko društvo lobista, kako je istaknuto, pokrenulo je inicijativu o regulaciji lobiranja u Hrvatskoj, što je pozdravila i vlada. A na simpoziju su posebno obrađene teme poput uloge lobista u stranim ulaganjima te lobiranja u regiji i u kriznim situacijama. U radu skupa sudjelovali su vodeći lobisti Hrvatske i regije, političari i gospodarstvenici te drugi stručnjaci s međunarodnim ugledom u području lobiranja i javnih poslova.